trenutno je aktualna priča o traženju hrvatskih generala da se pomiluju Perković i Mustač. Ne znam, znaš li nešto više o tome, o čemu se tu radi? Sad, s jedne strane, hrvatska javnost je, čini mi se, tu podijeljena. Ja se sjećam u to vrijeme kada je bila priča o izručenju. Ja sam generalno protiv toga da se izručuju hrvatski obavještajci, bez obzira što su bili jugoslavenski, ali su, dakle, Hrvati su i bili su obavještajci. Ja sam nekako protiv toga da izručujemo uopće hrvatske državljane, a kamoli obavještajce. S druge strane, bilo je to kao nekakav, pričalo se o nekakvom civiliziranom svijetu, o dostignuću, da je to, moramo napokon to napraviti i tako dalje. Oni su ipak izručeni uz protivljenje Milanovića, tamo su osuđeni, dokazano je da su sudjelovali u tim ubojstvima. I sada, evo, prošlo ne znam koliko dugo vremena, odjednom nijotkud u sred sukoba Plenković-Milanović se pojavljuju zahtjevi za pomilovanjem njih dvojice. Znaš li možda nešto više o tome, o čemu bi se tu moglo uraditi ili neko svoje mišljenje samo ovoga? Pa dobro, postoji zakon o pomilovanjima. Znači, taj zakon i sad tu je upitno može li Hrvatska uopće pomilovati državljane svoje, bez obzira što su njezini državljani, i predsjednik Republike, s obzirom da je jedan strani sud donio i što bi to značilo za Hrvatsku, to bi trebalo dobro promisliti. Međutim, ovdje se radi o nečem sasvim drugom. Dakle, pravomoćno su osuđeni. Ne iskazuju nikakvo kajanje, a traži se njihovo milost. Znači, ne traže oni milost, nego netko drugi traži milost za njih. To je uistinu neobična situacija. To je s te strane. Međutim, mi moramo gledati žrtve komunizma. Što s njima? Što sa udovicama, djecom, obitelji, sa pravdom kao takvom? Što s njom? Jer to mora biti zadovoljeno. Da se to više ne ponovi. Međutim, ovo kako je to krenulo, to znači da se ponovo može ista stvar ponoviti i ponovo bez kazne. Jer tu nije elementarna pravda zadovoljena. Znači, i ti generali koji to predlažu, ja sam pisao što je sa Ludvigom Pavlovićem. Dakle, Ludvig Pavlović je posljednji iz grupe Feniks, koja je upala u Jugoslaviju, ja se sjećam kao dijete, upala u Jugoslaviju 72. godine i on je preživio jedini i svojih 20 godina zatvora, ili koliko, 19 je bio, i navodno je ubijen od strane JNA kod Posušja u Studenim Vrilima. Međutim, tamo nikad nikakve borbe između JNA i nekakvih postrojbi hrvatskih nije bilo. To znači da je Pavlović ubijen od te iste ekipe, od tih, kako se to popularno danas zove, UDBA, a možda u stvarnosti i je, i da je njegovo tijelo, on je ubijen i bačen je u Studenim Vrilima kod Posušja. Što je sa Barešićem, što je sa onima koji su ubijeni u komunizmu, što je sa Đurekovićem, što je sa Bušićem i njegovim ubojicama, što je sa obitelji Ševo, koja je cijela ubijena, likvidirana. Na kraju, što je sa Bleiburgom? Što je s tim? Smijemo li mi masovno ubijati ljude zato što su oni bili na strani koja je izgubila rat? Je li to legalizacija za budućnost da pobjednik raspolaže životom i smrću, bez ikakvih ograničenja? Ono što su naši generali poručili je upravo to. Dubinski gledano je upravo to. I ono što oni kažu da je to milost, to je laž. Milost podrazumijeva kajanje. I oprost podrazumijeva kajanje. Ako se ne oprostiš, nemoj tražiti milost. Čemu milost ako ostaješ isti? Znači li to da oni izađu iz zatvora i ponoviti to na ovaj ili onaj način? Mogu poticati to. Mogu ostaviti svoj otisak na mladima.
Što s tim? Znači, naši generali o tome nisu ništa progovorili. I to je uistinu tragično i njihova svijest je tragična. Mi smo dobri ratnici, ali neke stvari nam ozbiljno fale. Znači, Gotovina je bio izvrstan ratnik. Ne treba umanjivati njegov doprinos zbog ovoga. Ali za ovo mu treba jasno reći, to neće ići.